Mladu sportašicu koju ćemo vam predstaviti ne dolazi sa bazena ili nekog loptačkog sporta, ili pak atletike i gimnastike. Ona prije svega voli svoje klizaljke i led. Ona voli ljepotu pokreta, gracioznost, elegantnost i piruetu. Pogađate! Radi se o klizanju i mladoj klizačici Antoniji Banović, rođenoj u Zagrebu 1999. godine, koja se bavi klizanjem već 6,5 godina od najranije mladosti. A kako je počelo? A mama me dovela i onda mi se to svidjelo i onda sam krenula i ostalo je. Dobro, negdje sam morala vidjeti to klizanje, gdje sam ga vidjela? Ne sjećam se, ali mislim da je to tako mama odjela, to je ona znala i meni se svidjela. Te onda više mamina ljubav? Nije, sad je više moja. Naravno da je njena ljubav sport u kojem se može pohvaliti iznimnim uspjesima. I to ove sezone 2 prva mjesta, 2 druga i 1 četvrto. I još puno natjecanja u Sloveniji, Mađarskoj i Austriji. A da bi do toga došla, mora puno trenirati. Za njene uspjehe najzaslužnija je prije svega ona sama. Roditelji koji podržavaju, obitelj i trenerica Gabriela Jurković iz klizačkog kluba Art. Zato što je dobra i kada imamo vremena da se šalimo, vodi nas na razna natjecanja. I naravno, slijedit će naše proslavljene klizačice. I Dora, ovako sad. A prije bila Sandra Dubravčić. Za kraj treba napomenuti da Antonija prošle godine dobila status perspektivne klizačice i da svakako možemo računati na nju, a u budućnosti se vidi sa svojom trenericom Gabrielom u Americi, Engleskoj ili negdje sjevernije, gdje ledenih dvorana ima puno više i kako bi napravila što bolji uspjeh.